12. rujna. Činjenica da su male stvari od presudnog značaja nije opće prihvaćena, a ideja da male stvari smijemo zanemariti, odbaciti ili preko njih olako prijeći leži u korijenu široko rasprostranjenog nedostatka temeljitosti koji rezultira manjkavim radom i nesretnim životom. Razumijevanjem da su velike stvari svijeta i života načinjene od kombinacija manjih, te da bez ovog zbira manjih stvari one velike ne bi ni postojale, počinjemo pomno obraćati pozornost na stvari koje smo dotad smatrali beznačajnima. Onaj koji stekne kvalitetu temeljitosti postaje koristan i utjecajan čovjek. Uzrok uobičajenog nedostatka temeljitosti leži u žudnji za zadovoljstvom.